Kako ste zadovoljni igrom naše reprezentacije na rukometnom prvenstvu? Nisam baš zadovoljan. Znači, slabo smo to odigrali, mogli smo i bolje kako inače znamo igrati. Koja su bila vaše očekivanja? Pa, barem finale. Ko vam je bio najomiljeniji igrač, najbolji igrač naše reprezentacije na prvenstvu? Štrlek. Zašto? Pa ne znam, on se najviše borio, ovi jači su zakazali. Koja je prognoza za večeras protiv Danske? Pa, valjda bi trebali dobiti. Solidno, nije idealno, ali nije ni loše kako se prezentirate u javnosti. Jeste li razočarani što Hrvatska nije završila barem u polufinalu? Pa nisam razočaran, naravno nisam sretan, nisam zadovoljan, ali previše su nas rukometaši razmazali godinama na velikim turnirima gdje smo uvijek među 4 najbolja, tako da ne smatram da je ovo nikakav debakl kako se prezentira. Kakve su vaše očekivanja o utakmici sad večeras protiv Danske? Pa, sigurno da bi bili sretniji da je utakmica za treće mjesto ili za prvo mjesto, ali kažem, bit će izjednačeno i vjerujem u pobjedu. Katastrofa. Jeste imali očekivanja veće da će ući barem u polufinale? Pa jesam. Po kvaliteti i po imenima su trebali. Možete mi reći kakve su vaše očekivanja večeras protiv Danske? Pa nikako. Danci će nas gaziti, to je to. Koja su bila očekivanja? Pa makar finale. Nije prvo mjesto, gore i drugo. Evo što kažeš inače na ovo svjetsko prvenstvo, je li bilo iznenađenja? Je, iznenađenje je Katar. Mislim da oni tamo svojom igrom ne mogu to govoriti. Što misliš večeras, kako će naš igrat protiv Danske? Pa naši su osigurali kvalifikaciju za olimpijske igre, pa mislim da će izgubiti. Znači ne vjeruješ da naši mogu biti Dansku? Dansku ne mogu. Ko ti je omiljeni igrač reprezentacije? Duvnjak. Pa, moglo je biti. Gdje su pogriješili? Goluša. Znači kriviš izbornika. Što očekuješ večeras u utakmici protiv Danske? Pobjeći. Tu je odigrala ulogu jedan dio igre u kojem su prelomili su na našu igru i tako da tu se nema šta puno govoriti, a veći dio je sve će prevladavao. Ko ti je omiljeni igrač na rukometnom prvenstvu? Nema omiljenog igrača. Što misliš, ko se od reprezentacije najbolje iskazao? Ko se iskazao? Ajmo reći, a ne znam to isto točno odgovoriti, nisam nešto previše pratio, tako da... Koja su tvoja očekivanja za večerašnju utakmicu? Prognoze su x, neriješene. Neriješeno, neko mora ipak pobijediti, neko mora Pa dobro, na produžetke navijam za nas, ali mislim da tu... Biće teško, daj Bože, ali eto. Čuj, iz početka je bilo dobro kad bili slabi protivnici, a kao je važna utakmica, tu je kao nervoza. Evo, koja su vaše očekivanja za večeras protiv Danske? Mislim da ćemo izgubiti. A koji bi rezultat predvidjeli? Pa negdje 28, 26. Jeste li pratili rukometno prvenstvo? Jesam. Kako ste zadovoljni sa igrom naše reprezentacije? Loše, jako, da. Ne znam šta im se desilo. Poljska je bolja bila. A tu s negdje. Evo, koja su vaše očekivanja večeras za utakmicu protiv Danske? Pa, ja mislim da ćemo danas dobiti. Ja mislim da danas treba. Koji rezultat predviđate? A neki 2-3 25, 23 za nas. Koji vam je omiljeni igrač bio na rukometnom prvenstvu od naših reprezentativaca? Omiljeni je svima, Duvnjak je bio.